Pa kao što znate, ja podržavam Andreja Plenkovića za predsjednika HDZ-a, ne samo zato što ima liderske sposobnosti, nego zato što je osoba koja je vrlo uključiva i to je vrlo bitan podatak o njemu. Dakle, s jedne strane lider, a s druge strane čovjek koji okuplja i to je vrlo bitno za HDZ. Dakle, ne smijemo nikako graditi kult ličnosti, niti sam za to da se gradi kult ličnosti, daleko od toga. Mislim da je Andrej kroz ovo vrijeme čak bavljenja politikom, pa čak i ovo vrijeme u Europskom parlamentu, za vrijeme obilaska terena, u dvije kampanje i cijelo ovo vrijeme, pokazao što znači rad s bazom, rad s građanima. To radimo svakog vikenda i mislim da je tu bitno postao prepoznatljiva osoba. Smatram da ga trebamo svi podržati u ovim novim trenucima koji su očito ubrzali demokratizaciju stranke. Dakle, situacija u državi je ubrzala demokratizaciju i ja vjerujem da će s Andrejem to ići u smjeru knjige našega prijatelja Davora Stiera. Moje stajalište dijelim s gospodinom Plenkovićem, već ste ga više puta čuli, a to je činjenica da je Hrvatska demokratska zajednica u koaliciji uspjela formirati vlast i dobiti predsjednika vlade i 2/3 vlasti u Hrvatskoj, što smatram da je jedan veliki pogodak bio i da smo, kao što znate iz našeg pisma kojim smo se obratili našim kolegama saborskim zastupnicima, voljeli bismo da je ta vlada ostala funkcionirati još određeno vrijeme. Budući da takav stav nije bio predsjedništva stranke, a posebice ne predsjednika, u ovom trenutku smatramo da su nova vremena i da je vrijeme za gospodina Plenkovića. Gospodin Plenković u tom trenutku nije želio mijenjati situaciju koja je bila na terenu i mislim da je to bilo ispravno. Dakle, podržavao je pobjedu koju smo ostvarili kakvu takvu na izborima za Sabor u studenome prošle godine. Stoga mislim da je sad trenutak, možda je preuranjeno došao ovaj trenutak, nije ga nitko očekivao, ne vjerujem da ga je očekivao ni gospodin Plenković, međutim politika je takva i treba se, kao što bi rekao Marin Držić, s vremenom akomodavati. Aktualni rejting HDZ-a nije baš ohrabrujući, međutim mislim da se vrlo brzo to može promijeniti u korist HDZ-a, s obzirom da će Andrej znati to iskomunicirati i s građanima i s članovima HDZ-a i ja sam uvjerena da ćemo u rujnu mjesecu pobijediti na čelu s Andrejom Plenkovićem. Što se tiče predsjedništva koje je nedavno izabrano, smatram da, budući da sam rekla da je osoba koja okuplja, treba ostaviti stanje kako je, a nakon izbora možda ići na neke refreshment i tako dalje, ali o tom potom, najprije treba izabrati predsjednika. Vi biste ostavili sadašnje predsjedništvo do iza izbora? Ne bih ja ostavila, nego takve su okolnosti koje to nameću. Ja mislim da nema razloga da Andrej sa svima ne može komunicirati, jer to predsjedništvo je sastavljeno od svih segmenata HDZ-a. Prema tome mislim da ima prostora za komunikaciju, suradnju, a nema vremena za promjene do rujna mjesa, ukoliko su izbori 4. rujna. Ukoliko su izbori kasnije, onda sigurno da ima vremena za neka eventualna poboljšanja, ali ne vjerujem da će to Andrej učiniti. Što se tiče aktualnog stanja, moje osobno stajalište, moram reći, obzirom da sam ja u HDZ-u već dugo godina, 27. godinu, pa uzimam si pravo komentirati, smatram da je osnovni problem aktualnog vodstva bio nedostatak komunikacije. Dakle, uopće nije bilo komunikacije unutar HDZ-a. I to je problem. Nisu se uvažavala razna stajališta i nije se, to je bio problem. Dakle, taj autoritativni ili autokratski sistem nije se pokazao dobrim. Znači, potrebno da ljudi u HDZ-u mogu slobodno govoriti. I to je ono što, zašto se ja osobno zalažem nakon ovoliko godina bez pretenzija da uopće sudjelujem u bilo kakvoj vlasti, ali želim pripomoći, jer osnovni razlog zašto smo osnovali Hrvatsku demokratsku zajednicu je upravo sloboda, demokracija, pravo misli, pravo govora. To je u nekim trenucima bivalo zapriječeno, pa čak i ovo pismo koje smo poslali dobronamjerno je naišlo na otpor unutar vrha stranke i smatram da to nije bilo korektno, nije bilo u redu, naše su namjere bile dobre i da je tako bilo, danas bi vlada ostala i imali bi 14 ministarstava i 6 ministara iz Mosta koji su isto naši prijatelji i kolege i nije bilo razloga za u ovom trenutku, obzirom da znamo kojem je gospodarskom trenutku Hrvatska, obzirom da znamo da moramo požuriti sa novcima iz europskih fondova, obzirom da smo u Europskoj pučkoj stranci koja također doživljava razne promjene u različitim državama Europske unije i stalo je našem vodstvu u Europskoj pučkoj stranci da imamo vladu HDZ-a, odnosno narodnjačku demokršćansku vladu u Hrvatskoj. I mislim da je ovo bio loš potez i obzirom da je takav,
onda moramo to promijeniti, moramo resetirati situaciju i naravno mislimo da je Andrej osoba koja razumije i ovaj element evropski i međunarodni i domaći, da se dovoljno profilira unutar Hrvatske kroz, kao što sam rekla, posljednje dvije kampanje, a i kroz kampanju za referendum za ulazak u Europsku uniju koji je radio kao državni tajnik. Mislim da je u pravim životnoj dobi i ne vidim razloga da ne bi bio podržan u svih slojeva Hrvatske demokratske zajednice.